Nina Požgaj, neobičan grad. Ja sam obična djevojka koja živi u običnom dosadnom gradu, s običnim dosadnim ljudima i svaki dan čini se kao da je isti. Sve poprilično normalno, nema nikakvih zanimljivosti i zbog toga baš i ne volim izlaziti iz kuće. No ja uistinu volim svoj grad ponekad jer tamo živi moja obitelj, prijatelji i tamo sam provela cijelo djetinjstvo. Jednog običnog jutra probudila sam se i kao i inače otišla sam u kupaonicu i oprala zube. Nakon tog sređivanja i doručka dobila sam poruku od prijateljice. Napisala je kako joj je jako dosadno i da bi voljela ići van, negdje prošetati. I tako smo se, ja, još jedna prijateljica i ja, složila i otišla s njom u šetnju po našem dosadnom gradu. Šetali smo nekim čudnim putevima. Tamo još nikada nismo bile, ali uvijek smo voljeli istražiti nova mjesta i tamo se družiti. No za ovo mjesto još nikada nismo znale, niti smo ga ikada primijetile. Bilo je mnogo trave, da nismo vidjele gdje hodamo. Sve je bilo pusto i trava uopće nije bila zelena, nego nekako siva i beživotna. Kada smo otišle malo dalje, toliko dalje da nismo vidjeli ramena od goleme trave, prijateljica je rekla da se vratimo. Tamo zbilja nije bilo ugodno i brzo smo se složile i krenule nazad. Pješačile smo do početka, a ja sam se nekako izgubila. Sve je bilo crno kao da sam upala u crnu rupu. Nisu me mogle pronaći pa su vikale moje ime. Ja sam ih čula, ali sve tiše i tiše. Pala sam na neku zemlju, neku sivu, beživotnu zemlju kao što je bila ona trava gore. Protrljala sam oči i vidjela sam da ja više nisam bila u svom gradu. Ovaj grad bio je siv, tužan i depresivan. To se moglo osjetiti bez da ga istražim ili nešto slično. Ljudi su hodali sivim ulicama, pognute glave, s rukama u džepovima. Bili su nekako tužni, ali poprilično ozbiljni. Svi su bili isti i jako dosadni. Grad je imao ove visoke, sive, ozbiljne nebodere i kuće sve istog oblika, nekog dosadnog oblika. Kada sam rekla za svoj grad da je dosadan, htjela sam to povući jer je ovaj grad bio definicija dosadnog. Kada sam sve više ulazila u grad, primijetila sam da tamo uopće nema djece. Svi su bili odrasli. Pošto nisam znala gdje sam, niti gdje idem, potražila sam pomoć. Ali pošto sam bila očito jedino dijete tamo, svi su se na trenutak začudili. I onda, nakon tog velikog zadivljenja, vratili su se u svom tugovanju i beživotnom hodanju po sivim ulicama. Nisam znala što ću, pa sam sjedila na nekoj sivoj jadnoj klupici i nadala sam se da će me netko izvući iz ove dosade. Sjedila sam tamo bar neki 20 minuta, kada mi je prišao jedan starac. Bio je i on sav jadan kao i klupica na kojoj sam sjedila zajedno s njim. Imao je poderanu odjeću i, iako je bio siv i izgledao tako, nekako se on od svih tih istih sivih lica izdvojio, čak se i nasmiješio. Rekao mi je da ovdje nije vidio dijete čitavih 60 godina i da bi se, pošto jako voli djecu, volio upoznati. Tako smo mi pričali o normalnim stvarima i ja sam ga upitala kako to da nije vidio dijete 60 godina i zašto je ovdje sve tako pusto i sivo. Prvo se pokušao nekako izvući iz mog pitanja i promijeniti temu, ali ja sam bila uporna. Na kraju je popustio i rekao je da su svi željeli nešto postići, imati neku karijeru, mnogo novaca i odličan posao, da su zanemarili sreću, a s njom i djecu. Svi su odrasli i sada to izgleda ovako sivo i beživotno, rekao je. Sve sada pusto i bez ikakvog smisla. Dobili su ono što su tražili i opet su nesretni, jer su zanemarili sreću dok su bili mladi. I sada su i zaboravili kako je to biti sretan i kako je uopće stvoriti. Bila sam tužna i jako sam željela pomoći, ali bio je samo jedan način za pomoći tom gradu, a to je dovesti im sreću. No to je bilo nemoguće. Bar je tako rekao starac. Pričao mi je kako je na sve načine pokušao usrećiti ovaj grad, ali ništa nije uspjelo. Ja sam pokušala sve isto. Sve o čemu je starac pričao da je ovdje bilo prije, ja sam to pokušala odglumiti i nekoga nasmijati, no nije uspjelo. Starac mi je često pričao da je tu bila neka gospođa koja se nije mogla vidjeti. Samo su je mogli čuti. Proizvodila je nekakav čudan zvuk, predivan zvuk koji je bacio osmijeh na 1000 ljudi ovog grada. Pitala sam kako da pronađem tu gospođu, ali on mi je odgovorio da je ona samo plod njegove mašte, te da zapravo ne postoji. Mogao ju čuti samo kada bi upalio čudnu moćnu kutijicu s gumbićima. Nije mi dugo trebalo da shvatim kako je to običan radio i kako je ta gospođa bila glazba, ali to nije puno pomoglo jer toga nije bilo nigdje. Nikakav radio, telefon s glazbom na njemu, nikakvi zvučnici. Kao da je glazba umrla. Mnogo smo razmišljali, starac i ja, o tome kako vratiti glazbu u ovaj grad i dosjetila sam se jednog načina za vraćanje muzike. Netko je morao pjevati.
To naravno nisam bila ja. Poslala sam starca da im nešto otpjeva, jer je on, kako je i sam rekao, navikao da snima. Ali to nije puno pomoglo, jer toga nije bilo nigdje. Nikakav radio, telefon s glazbom na njemu, nikakvi zvučnici. Kao da je glazba umrla. Mnogo smo razmišljali, starac i ja, o tome kako vratiti glazbu u ovaj grad. I dosjetila sam se jednog načina za vraćanje muzike. Netko je morao pjevati. To naravno nisam bila ja. Poslala sam starca da im nešto otpjeva, jer je on, kako je i sam rekao, navikao da se sramoti po gradu da bi ljudima vratio sreću. Brzo je pristao, stao je na najvišu stepenicu na ulazu jedne od visokih zgrada i počeo pjevati. To je zvučalo mnogo loše. Nikad nisam čula tako lošeg pjevača. Mislila sam da ja grozno pjevam, ali ovo što je on stvorio svojim glasom zvučalo je puno gore. Zvučalo je kao da je u trubi zapela vjeverica, kao da je 1000 papiga počelo pričati u isto vrijeme. Bilo je užasno. Tada sam se dosjetila još jedne ideje, a to je da napravimo instrumente pomoću kojima ćemo svirati. Starac se složio s tim jer je on nekoć svirao flautu i to vrlo dobro. Stalno je svirao djeci na ulici, a oni su pjevali pjesmice. Napravio je flautu od one sive beživotne trave, a ja sam napravila malu harfu od drveta i žice koje su bile na ulici pored one klupe na kojoj smo sjedili. Kada smo bili gotovi, prvo smo uvježbali što ćemo svirati i kako ćemo svirati to. Dogovorili smo se. Kada smo uvježbali, stali smo tamo na onu istu stepenicu gdje je starac stajao kada je proizvodio onaj užasan zvuk i započeli svirati. Ljudi su se okupili oko nas. Čuli su nešto što nisu čuli mnogo godina i to ih je razveselilo. Stajali su tamo i kada smo završili pjesmu, željeli su još. Starac i ja pogledali smo oko sebe i sve izgledalo kao da su se boje vratile u ovaj grad. Ljudi su se smiješili i uživali u našoj glazbi. Sve je bilo predivno i starac je bio presretan. To je sve što je želio, svoj stari grad i osmijeh na ljudskim licima. Bila sam presretna i skoro sam zaboravila na svoj grad. Morala sam se vratiti kući. Pozdravila sam se sa starcem i ostalim ljudima iz grada i otišla kući, kroz onu neku rupu u koju sam ranije upala. Vratila sam se u onu gustu travu u svom gradu. Više nije bila siva, bila je lijepa, gusta i zelena. Prijateljice su se zabrinule i rekle su kao da sam nestala na nekih 5 minuta. Nisu me uopće vidjele. Ja sam se začudila. Sigurna sam da u tom gradu nisam bila samo 5 minuta. No nisam ništa govorila. Pomislila sam da mi niko neće povjerovati. No možda im nekad ispričam tu svoju zanimljivu priču iz guste trave.